Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. U šetnji sajmom našu je ekipu zainteresiralo zajedničko predstavljanje dva kreativna izlagača. Iza naziva For Ladies Handmade dizajnerice Roberte Krajnović kriju se ogrlice, narukvice i naušnice izrađene od najrazličitijih materijala, konopa, ukrasnih perli, kamenja, bisera, umjetne kože. Ovaj ručno izrađen nakit može biti kreiran i prema željama klijenata, a male proizvodne serije, namijenjene samosvjesnim ženama svih generacija, garancija su jedinstvenosti. Istaknimo i najprodavaniji komad nakita, novčić narukvicu, izrađenu od umjetne kožne trakice na kojoj je privjesak novčić, te kako su se na ovogodišnjem natjecanju World Top Model Croatia natjecateljice predstavile noseći brand nakita For Ladies Handmade. Osnovan 2015. godine, make-up studio Red Lips prvi u Hrvatskoj predstavlja holistički pristup klijenticama, promatrajući ih kao cjelinu, to jest kao fizičko, mentalno, emocionalno i duhovno biće. Vlasnica Amadea Krajnović naglašava kako su oči ogledalo duše, a lice odraz unutrašnje ljepote, te kako je za željeni rezultat iznimno važno osobi pristupiti individualno i kreirati make-up koji skriva mane i nesavršenosti, a naglašava ljepotu i osobnost, te podiže samopouzdanje u svakoj prigodi. Ova dugogodišnja make-up artistica svoje bogato iskustvo i znanje predstavlja i polaznicama na tematskim radionicama različitih stupnjeva za osobne potrebe, poslovni make-up ili profesionalne vizažiste. Na zadovoljstvo brojnih žena očaranih razigranim, kreativnim svijetom boja i mirisa. Nema sumnje, na ovom su se izložbenom prostoru buduće mladenke uvjerile kako detalji čine savršenstvo cjeline svadbene svečanosti.